Dupovac Amer jedan je od onih čije ime se još uvijek spominje u krugovima navijača fudbalskog kluba Sarajevo. Pamte ga po dobrim igrama, po kapitenskoj traci, ali i po velikoj ljubavi prema klubu koju mu je, kako on kaže, sve dao. Mogu reći da sam bio dugo u Sarajevu, 5 godina, i tu sam počeo svoje prve profesionalne korake i fudbalski klub Sarajevo mi je sve dao. Znači, počeo sam igrati za prvi tim, ostvario sam svoju želju da jednom zaigram na Koševu i nisam ni sanjao da ću biti kapiten fudbalskog kluba Sarajevo. Sigurno je to velika čast i mogu reći da nije lagano pitanje da li se odreći kapitenske trake, ali mislim da je došlo vrijeme da probam nešto dalje i došla je Ponda koja je zadovoljila i mene i klub i mogu reći da sam se u korektno sam otišao i zadovoljan klub i ja i da je to bilo sve kako treba. Život u Moldaviji je dosta drugačiji, ali su od samog početka reakcije pozitivne, pa mu je puno lakše. Druga zemlja, nema mojih drugova tu koji sam dugo i dolazi novo društvo. Nisam poznavao jezik i mogu reći da je bilo teško, ali znao sam da svaki početak je težak i da treba to prebroditi. Sigurno smo pomogli tamo dosta ljudi, odlično smo primili i pomogli smo se adaptiram i mogu reći da je to sve išlo bolje i bolje, tako da nije bilo problema. Sad nam je bio još tu jedan saigrač iz Bosne, Mateo Sušić, tako da mi je bilo zajedno lakše sa njim i nije bilo problema. Moj grad je, nije baš prevelik, odnosno Sarajevo mali grad, ali ima sve potrebno za živjeti, tako da za mene je dovoljno. Znači, što treba, meni je bitno sa fudbalske strane da imamo sve dovoljno i što se toga tiče, sve omogućeno nam samo da normalno radimo, a ostalo će doći. Atmosfera na stadionu nije ista kao u Bosni i Hercegovini i to mu jako nedostaje. Kada te ponese ta pjesma navijača, sigurno da moraš dati sve od sebe. Tamo je drugačije malo što se toga tiče, ali kao što sam rekao, navikao sam se i tako je kako je sad. Najviše mu nedostaje grad i društvo. Dešavaju mu se krize, ali ih brzo prebrodi. Budući da ima dosta slobodnog vremena, stigne pratiti i našu ligu, za koju kaže da se ne razlikuje mnogo od moldavske. Liga je sličnog kvaliteta. Znači, 4-5 kvalitetnih ekipa ima, dok su ostali slabije. Samo malo drugčiji format tamo takmičenja, jer kod nas je tamo u ligi 10 klubova. Znači, skraćena liga i to se sada i ovdje radi i igra sve veći broj utakmica između sebe i tako da je liga slična. Njegovi saigrači, treneri i doktori mu često postavljaju pitanja u Sarajevu. Sve znaju o našem gradu i, kako kaže, to mu mnogo prija. Jednog dana ponovo bi volio nositi bordo dres. Pa naravno se volio vratiti, samo kada bude pravi trenutak i pravo vrijeme. Svakom je želja da igra za najveći klub u Bosni i Hercegovini, Sarajevo. Po ugovoru imam još godinu i pol, baš nije kratko. Znači, kako fudbal se nikad ne zna, brzo proleti. Fudbal se nikad ne zna, znači može se desiti, preko dana se promijeni, tako da o tome ništa sada, jer moguće, ima više opcija i odlazak i ostanak, tako da nikad se ne zna. Znači, fudbal je neprevidljiv i ja sam ugovorom vezan još godinu i pol i sigurno sam član još tog fudbalskog kluba Šerif. Moj klub je gostovao ovdje prije par godina sa Željezničarom, tako da u klubu svi znaju i o gradu jer smo odali. Zadovoljni smo da me ispituju kako šta i... Bitno je da više voli Sarajevo. Pa normalno. Jer sam imao malo problema, tata Željezničara i sada voli Sarajevo. Kao i svaki mladi igrač, Amer se nada da će jednog dana obući dres reprezentacije Bosne i Hercegovine, a želja za 2016. godinu mu je da i ovog ljeta proslavi titulu zajedno sa svojim bivšim saigračima, fudbalerima fudbalskog kluba Sarajevo.